Sve te tople riječi o ljepotama mora i obale, imena otoka Proizda i Ošjaka, raznih uvala pa i običnih stijena i škrapa stapaju se u jednu pjevnu melodiju ljubavi i odanosti prema zavičaju. Čovjek i nehotice dok brod klizi kroz više od 9 km dugačak zaljev započinje barem u sebi pjevušiti neku od tih popularnih pjesama. I kad brod napokon pristane, uz rivu putnik pozdravlja Velu Luku kao starog znanca i dragog prijatelja. Kloni tebi, jer ti si živ život moj, ljubav ću pokloni tebi, jer ti si živ život moj. Volim te, Luko, grade moj mili, volim te, volim, ti si moj san. Volim te, volim, grade moj mili, volim te, volim, ti si moj. Vela Luka najmlađe je naselje na Korčuli. Prvih 10-ak obitelji naselilo se ovdje tek na kraju 18. stoljeća. Vela Luka ujedno je i najstarije naselje na otoku, jer su u neposrednoj blizini u Spilji, u Spilinskom ratu, sačuvani pretpovijesni tragovi života. U ovom veličanstvenom prostoru, dugačkom i širokom 40-ak, a visokom 17-ak metara, pronađeni su vrijedni arheološki nalazi. Ulomci keramike, kamene i koštane rukotvorine, pa čak i 2 kostura koje duhoviti Lučani zovu svojim didom i babom, svjedoče o životu više tisuća godina prije Krista. Iz različitih slojeva i naslaga, iz pepela, životinjskih i ljudskih kostiju, iz ostataka oruđa i nakita, čita se dugi kontinuitet življenja od mlađeg kamenog do starijeg željeznog doba i dalje preko Grka i Rimljana, sve do ranog srednjeg vijeka. Spilja je u ratnim vremenima služila kao sklonište. U miru je Vela Špilja atraktivan koncertni prostor. Podaci o brzom razvitku Vele Luke danas izazivaju čuđenje. Rekli smo, počelo je s onih nekoliko obitelji pod kraj 18. stoljeća. Godine 1831. u Veloj Luci živjelo je 500 stanovnika. U sljedećih 80 godina naselje se povećalo više od 8 puta, tako da je 1898. Vela Luka postala samostalna općina. U Veloj Luci ne možemo uživati u raskošnoj ljepoti starinskih palača, niti se možemo diviti skladu pravilno izgrađenih ulica i trgova. Ovo su mjesto sagradili marljivi težaci i ribari, uglavnom vlastitim radom i prema svojim mogućnostima i potrebama. Velolučani su ljudi koji znaju i vole raditi i vole se podičiti tom svojom karakteristikom. Kada me pitate o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti Vele Luke, onda bi svakako na prvom mjestu prije svega, iznad svega, želio spomenuti ove naše Velelučane. Jer vidite, ova priroda koja je Bogom dana, ova naša vala, ova naša brda, ovo naše more, ovo naše sunce, zapravo bi bili prazni bez tih ljudi. Ti ljudi su zapravo dali onu dušu, uložili su svoj rad, oplemenili tu prirodu i zapravo stvorili uvjete života takve kakvi su. U svakom slučaju, mislim, možete se sami uvjeriti da je trebalo dosta truda, trebalo je dosta zapravo ljubavi da bi se
ova priroda oplemenila i da bi se stvorili uvjeti za život. I upravo tu činjenicu želim istaknuti kao jednu od bitnih vrlina ovoga puka. Marljivost i upornost i ljubav prema ovom kraju. I u ovoj činjenici zapravo vidim razlog što je Vela Luka postigla do sada ono što je postigla, ali isto tako vidim i garanciju da će Vela Luka i u budućnosti isto tako imati uspjeha. U šetnji Velom Lukom otkrivamo draži pučkog graditeljstva. Kuće koje su se nadograđivale i pregrađivale ovisno o tome koliko je rodna bila godina, kamenom popločane štrade i prostrane dvore u kojima je obitavalo po nekoliko obitelji istoga roda. Najstariji dio Vele Luke sa svojim malim, ali vrlo dobro iskorištenim vrtovima, rijetkim voćkama i cvijećem raskošnih boja koje kao da raste iz kamena, priča o trudu što su ga uložili mnogi naraštaji Žuvela, Dragojevića, Oreba i drugih da bi na pustom zemljištu sagradili ugodno boravište. Vjerojatno je najstarije zdanje u Veloj Luci crkvica Svetog Vinčenca, sagrađena krajem 16. stoljeća i kao što piše na kamenu, od sastave kapelanije 1819. do sagrade crkve Svetoga Josipa 1848. Lučanom za bogoštovlje služila je. Natpis je dao uklesati prvi velolučki župnik dom Petar Joković, čovjek koji je u Veloj Luci učinio mnogo dobra. Lučani su se dom Petru odužili lijepim sarkofagom na posljednjem počivalištu. Na grobu su ispisali riječi odanosti i poštovanja. Poticaj za gradnju crkve Svetog Josipa dao je dubrovački biskup Antun Đuričeo nakon pastirskog pohoda u Velu Luku 1831. Izgradnja je započela 15 godina poslije uz 4000 forinta državne pomoći i obilato sudjelovanje mještana u novcu, materijalu i nadnicama. O trudu i oduševljenju mještana svjedoči i podatak da je crkva sagrađena u samo 2 godine. Graditelji crkve i njihov župnik Joković već su odavno pod čempresima. Pred crkvom Svetog Jozefa, koja je mjesto duhovnog promišljanja, ali isto tako i središte društvenog života Vele Luke, danas plešu tradicionalnu mafrinu novi naraštaji. Porta!
U palači Antona Franulovića Repka u neposrednoj blizini župne crkve otvorena je 1894. Hrvatska čitaonica. U zgradi danas djeluje Centar za kulturu s bogatom knjižnicom, arheološkom zbirkom, galerijom suvremene umjetnosti i narodnom glazbom kojom se Lučani posebno ponose jer je osnovana prije više od 100 godina. Ponos Vele Luke je i mjesna škola izgrađena neposredno prije Prvog svjetskog rata, na mjestu gdje su se tek nekoliko desetljeća ranije nalazile konobe i neugledne prizemnice. Niknulo je impozantno zdanje obloženo bijelim kamenom s otočića Vrnika. Inače, u Vele Luci prva je škola započela s radom još sredinom prošlog stoljeća. Veličanstvena opća, pučka, učiona, koja i danas zadivljuje svojim izgledom, ostala je simbolom vjere u znanje i poštovanja prema obrazovanju. Ta škola na rivi ostala je zaštitnim znakom velolučkog obrazovanja, sve do danas kad je pohađa oko 530 učenika i kad u mjestu djeluje i srednja škola s više strukovnih usmjerenja. Na kraju prošlog i početkom ovog stoljeća Vela Luka je dobila svoj prepoznatljiv izgled. A kako se širila i kako je selo dobijalo obrise gradića, najbolje se vidi s 377 metara visokog huma. Ovdje sa stare vojne utvrde obuhvaćaju se pogledom Vis i Biševo, Sušac i prostranstvo Lastovskog kanala. Pogledate li prema istoku, prema unutrašnjosti Korčule, na površine obrasle tamnim raslinjem, razjasnit će vam se i tajna imena otoka koji su Rimljani nazivali Korkira Nigra, Crna Korčula. U posljednjih 80 godina broj stanovnika Vele Luke uglavnom je uvijek isti, kreće se oko 4500. Broj kuća je međutim nekoliko puta veći. Danas se nizovi kuća pružaju na mjestu nekadašnjih vinograda. Kuće se penju već i po bregovima što okružuju Velu Luku. Otkako su se Velolučani odlučili za turizam, poraslo je zanimanje za stambenu izgradnju. U ljudima je ono nešto što ih tjera da rade, grade i stvaraju i da se nikad ne odmaraju, poput Dragutina Šeparovića, koji je i brodograditelj, i zidar, i ugostitelj, i tko zna što sve još. Recite, vi ste jedan put rekli da imate 62 ili 63 godine života, a da imate 97 godina staža. Recite, kako to? Kako? Radi sam u poduzeće 8 sati, a doma sam radi 16 sati. Bi došao raditi u 3 sata, što go pojeo i svaku dan do 2 sata je dan sat, svaki dan sam radio, svaki tako ste. I koliko ste brodi napravili i popravili, koliko ste ja mislim kuće da izgradili? 80 sam novi napravio. A kuća i 2-3 kuće, 4 ste usput izgradili. Napravio sam gore kuću 30 metri dugaš po brdu. A nisam ga imao ništa. A bili smo pusta sirotinja, znate, bo nismo imali ništa, znate, to je bila sve nevolja. Onda sam ja napravio onu kuću, smo napravili 3 brata s ocem pokojni, lako. Onda sam ja napravio ovu kuću. Kupio sam teren, nije ovo bilo moje stari moji. To sam sve kupio. I jesu svi Velalučani tako marljivi i tako vole raditi? Ali čujete, ljudi govori... Ili ste vi čudo prirode? Ja znam, meni su ljudi govorili da previše radi, da nisam pametan puno. Tako su ljudi Lučani govoru, a sad tek vidu da od moga rada se vidjelo plod tega, znate. Saka imam jednu kuću, drugu kuću, treću kuću, napravio sam kafić, tamo sam kupio jedan plac kraj Karlosa, onda sam rećemo sad kupio ovaj brod, smo kupili kortir, jedan brod od 15-16 metara duljine i sad ljudi govore oku soli. Treba raditi ako ćete imati. U počecima Vele Luke ljudi su se bavili pretežno vinogradarstvom i ribarstvom. Maslinarstvom su se bavili samo usput i samo za svoje potrebe. Dogodilo se ipak nekako da su tijekom desetljeća zavoljeli ovo plemenito drvo koje mnogo daje, a malo traži. Danas gotovo da i nema obitelji koja ne posjeduje barem po koji 10 stabala maslina.
Poljoprivredna zadruga pobrinula se za nove, suvremene pogone za preradu ulja. Svi su znaci da će zlatna kap ovog ljekovitog začina iz Vele Luke doprijeti i na druge, daleke kontinente. U Veloj Luci postoji oko 60.000 stabala masnova ploda. U ovoj uljari preradi se prosječno godišnje oko 100 vagona masnova ploda, zna biti više, zna biti manje. I proizvede se negdje oko 15 vagona kvalitetnog masnova ulja. Ova zadruga se bavi još otkupom i prodajom ostalih poljoprivrednih proizvoda, smokva, rogač. Također se bavi i otkupom grožđa i proizvodnjom vina. Najznačajnije za Velu Luku je proizvodnja masnova ulja i to ekstra kvalitete. Ove godine smo izvezli dosta masnova ulja na slovensko tržište, a ograničene količine ćemo plasirati makar kao probnu količinu na tržište Amerike u New York. Relativnu ekonomsku stabilnost mještana Vele Luke, pa tako i male promjene u broju stanovnika u posljednjih 80 godina omogućila je raznovrsnost gospodarskih djelatnosti. Uz tradicionalne i podneblju primjerene grane privređivanja u Veloj Luci već desetljećima djeluju industrijski pogoni koji zapošljavaju veći broj radnika. Već pod kraj prošlog stoljeća osnovao je u Veloj Luci Bečanin Karl Varhanek mali pogon za preradu ribe. Bio to početak tvornice Jadranka, koja danas zapošljava 160 ljudi i s kojom surađuje još 50-ak privatnih ribara iz Vele Luke, z Brača, Hvara i iz okolice Splita. Tvornica posluje uglavnom dobro jer je kvalitetna sirovina koju prerađuje. Otežavajuća okolnost je pomankanje dobrih veza s kopnom, što poskupljuje proizvodnju i tako robu čini slabije konkurentnom na tržištu. Rješenje su naravno takozvane unutarnje uštede, racionalizacija proizvodnje i poboljšanje tehnološkog procesa i uvjeta rada. Otkako je tvornica privatizirana prošle godine, proizvodnja teče urednije. Rezultati su danas 50.000 kutija sardina na dan, a već sutra uz nove strojeve i 100.000. 90% proizvodnje namijenjeno je izvozu. Prvo brodogradilište u Veloj Luci napravio je sredinom 20. godina Marko Markov iz Murtera. S kompanjonom Tiberijom Surjanom gradio je drvene brodove. Godine 1948. osnovano je na istome mjestu brodogradilište Greben. Proizvodilo je uređaje za dizanje i spuštanje čamaca, dizalice, ribarske i putničke brodove, obavljalo je remonte i rekonstrukcije. Od početka 60. godina Greben počinje proizvoditi plastične čamce za spašavanje i drugu opremu za prekooceanske brodove. Danas 350 uposlenih u brodogradilištu izrađuje čak 30-ak tipova čamaca za spašavanje. Izvoze ih u Nizozemsku, Bugarsku, Italiju, Mađarsku i Njemačku, pa čak i u neke afričke i azijske zemlje. Na kraju treba reći i ono najvažnije. Iz Grebena je izašao i prvi ratni brod na kojem se zavijorila hrvatska zastava. U šetnji rivom na putu prema uvali Kale na nekoliko je kuća postavljena pločica koja označava razinu plimnog vala od 21. lipnja 1978. To je uspomena na elementarnu nepogodu koja s vremena na vrijeme pogađa Velu Luku i nanosi joj veliku štetu. More se u zaljevu uzmuti, izbaci barke na obalu, preplavi rivu i uđe u kuće i stanove. Znanstvenici o ovom fenomenu pišu traktate, a Lučani kažu da to sveti Bazilije pere noge, jer se nekad u ovoj uvali nalazila crkvica posvećena tom svecu. U dnu uvale Kale već više od 100 godina ljudi koriste mulj i vodu s izvora Kalac za liječenje reumatskih i drugih bolesti.
U ovih nekoliko ratnih godina kroz Zavod za medicinsku rehabilitaciju Kalos prošlo je više od 2000 ranjenika s ozljedama kralježnice, zglobova, živaca i ekstremiteta. Liječenje je za mnoge od njih bilo vrlo uspješno. U vrijeme velikosrpske najezde, kad je otok bio gotovo blokiran, Kalos je bio glavna korčulanska bolnica. 7 liječnika i 49 fizioterapeuta činilo je čuda. Sve što mogu čine i danas, jer ratne rane još uvijek nisu zaliječene. Šetnja po Luškoj vali može potrajati i više nego što smo predvidjeli. Sada, kad se već vidi kraj ratu i kad je najveći dio Hrvatske oslobođen, i hotelijeri mogu računati s normalnim sezonama i boljom popunjenošću svojih objekata. U ovim ratnim godinama nismo mogli govoriti o turističkim rekordima, nego eto o preživljavanju, o tome kako sačuvati ljude, kako sačuvati objekte. Kako je to vama ovdje u Veloj Luci uspjelo? Pa slušajte, kako je uspjelo? Upravo što smo akcent stavili na to što ste sami rekli. Učiniti sve da bi kadrovi koje imamo ostali u mjestu, isto tako da smo objekte maksimalno sačuvali za neka buduća vremena. Mi smo u prvom redu, vodeći se s tom idejom, prihvatili smo da primimo prognanike i izbjeglice u određene naše objekte, jer je to bilo na određeni način garancija da će jedan dio naših ljudi biti angažiran i na taj način zadržan ovdje. Te u prvom redu veliki posao koji sada imamo, to je uređenje objekata iz kojih su nam otišli prognanici i izbjeglice. To je konkretno hotel Poseidon u kojega momentalno dosta toga ulažemo, uređujemo kompletno praktički sve, od podnih obloga, zidnih tapeta, namještaja, kompletno sve, a s druge strane želimo da ove naše objekte popunimo koliko to možemo sa domaćim i stranim gostima. I uvjeren sam da ukoliko sve bude u redu, da će i onaj naš personal, naš kadar koji je otišao privremeno, većina njih na domaće i strane brodove, da će čiji se situacija ovdje kod nas popravi, ponovo se vratiti tu i ponovo nastaviti rad sa nama. Kraj rata donijeće mir i Veloj Luci i njezinim mladićima koji su proveli mjesece i godine na prvim crtama bojišnice. Kad je trebalo, a to je bilo u rujnu, imali smo našu satniju i mnogo naših ljudi u drugim postrojbama, posebno topnicima, minobacačima, logistici, vezi itd. itd. Trebalo bi istaknuti da je iz brodogradilišta Greben u Veloj Luci Hrvatska ratna mornarica dobila svoj prvi ratni brod, da su se velolučki topnici istakli u poznatoj bici u Korčulanskom kanalu kada je Jugo mornarica bila teško poražena, nakon čega više se nikad nije pojavilo u našim unutrašnjim vodama. A kad smo uzeli svo ono oružje koje smo trebali uzeti i poslali pomoć svim drugim krajevima, a to je bila izuzetno velika količina oružja i iznimno velika količina streljiva, kad smo znači sredili posao na Korču, išli smo dalje, sudjelovali smo u obrani Stonskog bojišta, kasnije u proboju Stonskog bojišta, pa možemo reći sve negdje do oslobađanja Dubrovnika. Opet nakon toga 93. 94. Velolučani su u velikom broju bili prisutni na južnom bojištu u zaleđu Dubrovnika, gdje smo branili ove naše južne krajeve. Znamo da se Vela Luka najbolje brani upravo u zaleđu Dubrovnika, jer tamo je neprijatelj. A nakon toga, i dan danas, upravo danas, je veliki broj naših momaka, naših ljudi u Dubrovačkom zaleđu, gdje će stajati onoliko vremena koliko god to bude potrebno. Kad se momci vrate, opet će luške kale biti pune glazbe i pjesme. Velolučanima je pjesma kao kruh i vino i sol života. Pa poznato je da su svi otočani vrijedni i radišni ljudi, to možemo reći i za sve Velolučane. U svakom segmentu života nastoje postići što više, osim što su radišni, vole raditi. Cijeli njihov život, svakodnevnica ispunjena je glazbom, ljubavlju za pjesmu, za sviranjem, za svim onim što oplemenjuje ljudsku dušu.
Poznato je da je baš naša Vela Luka dala veliki broj estradnih poznatih umjetnika pjevača. Dala je i veoma poznate klape, Ošak, Greben, Velu Luku, svojedobno najstariju klapu u Dalmaciji, to je bila klapa Hum. I nekako na mladima svijet ostaje, sad se pojavila i klapa Levut, koju ćemo vjerojatno imati prilike čuti. Mislim da je red da ih se podrži, da im se da svako moguća podrška, jer na mladima svijet ostaje, a i time se sam kontinuitet te ljubavi za pjesmom i za glazbom u našoj Veloj Luci i na našem otoku nastavlja. A sad zbogom ostaj draga ti, neću ti se više vratiti. Jer ja odlazim u dalek kraj, milena moja. Ne pitaj me razlog mojoj tuzi, ne pitaj me, ne pitaj me kada ću ti doći, ne pitaj me. Ne pitaj me razlog mojoj tuzi, ne pitaj me, ne pitaj me kada ću ti doći, ne pitaj me. Jer ja odlazim u dalek kraj, milena moja. Ne pitaj me razlog mojoj tuzi, ne pitaj me, ne pitaj me kada ću ti doći, ne pitaj me. Ne pitaj me razlog mojoj tuzi, ne pitaj me, ne pitaj me kada ću ti doći, ne